Kada dinosaur ugine i bude prekriven zemljom, njegovi dijelovi koji su ispunjeni tekućinom ili plinom, kao što su pluća i vene, se napune podvodnom vodom koja sadrži minerale. Voda ispari, tijelo dinosaura se raspadne, a minerali očvrsnu, stvarajući fosil od onih dijelova tijela koji su bili ispunjeni plinom ili tekućinom. Za izradu eksperimenta vam je potrebno mala lagana plastična kutija za izradu fosila, prirodna ili sintetička spužva, što ima više rupica to je bolje, malo finog odnosno sitnog pijeska, soli za kupanje. Umjesto sol za kupanje možete izmiješati malo kuhinske soli sodom bikarbonom i mali tanjirić u koje će odlaziti voda. Na dnu čaše u kojoj će se izvršiti fosilizacija probušite 2 do 3 male rupice i postavite čašu u tanjirić. Kroz te rupice će izlaziti voda i ulaziti u tanjirić. Od spužve izradite oblik koji želite da fosilizirate. U čašicu stavite malo sitnog pijeska, oko 1 cm. Oblik koji ste izrezali od spužve postavite na dno čašice. Spužvu prekrijte sa još 2 cm pijeska. Izmiješajte 4 kaške sol za kupanje sa 4 kaške tople vode. Izmiješanu tekućinu nalijte u čašicu sa zemljom, dopuštajući vodi da dođe do dna. Dodajte još otopine u vodu barem jednom dnevno, još minimalno 5 dana. Što kutija duže stajala, fosilizacija će biti čvršća. Ostavite 2 dana čašu sa pijeskom da se pijesak osuši. Rupice u spužvi sadržavaju sol, mineralizirajući spužvu. Dok se suše, one čvrsnu, stvarajući fosil. Koliko će fosil postati drobljiv, zavisi od sastavu vašeg pijeska.